Želite brzo i jednostavno da postanete još privlačnije muškarcima. Onda je ovo video koji morate pogledati. Jer kroz 4 stvari otkriću vam šta muškarci stvarno vole kod žena. A vama je to lako ispuniti. Prvo, povucite granicu između ženstvenosti i vulgarnosti. Nekome i obična haljina stoji kao najskuplja haljina iz izloga. Obucite ono što volite, u čemu se osjećate ugodno i prijatno, jer tako će se na vašem licu vidjeti opuštenost i sreća. Nije potrebno da oblačite preuske ili prekratke komade odjeće u kojima ćete se osjećati neugodno, smatrajući da ćete tako zapeti u oku muškarca koji vam se sviđa. Šta više, na taj način ga samo možete privući fizički, ali ne i kao osoba sa kojom će poželjeti da ostvari vezu. Budite to što jeste, jer to je prvi korak do vašeg samopouzdanja, odnosno do fatalne neodoljivosti. Drugo, ne zamarajte se previše oko frizure. Ne gubite previše vremena na to, jer sada ću vam otkriti jednu tajnu. Muškarci obožavaju kada jednostavno pustite kosu preko ramena, kada je čista i mirišljava, kada mogu da se igraju sa njom. I to je sve. Vašu ljepotu čine sitnice, te neke obične stvari koje i sami volite. Jer ne zaboravite da kako zračite, tako i privlačite. Treće, ne radite ekstremne promjene izgleda. A to uglavnom podrazumijeva mnogo toga. Ali ono glavno je, nemojte nanositi previše šminke. Muškarci najviše vole kada imate mjeru u svemu. Ništa nije privlačnije od žene koja vjeruje u svoju ljepotu, koja je zadovoljna čak i svojim manama. Kada zavolite svoje mane, shvatit ćete koliko ste posebne i prelijepe, a vaše mane su privlačne muškarcu koji vas voli, jer to ste vi, jer to je ono što vas čini posebnim u njegovim očima. I četvrto, zaboravite svoju prošlost, odnosno sve što su vam negativno rekli u prošlosti. Ako je iko ikada učinio da se osjećate loše zbog vašeg izgleda, zbog nečega što nije savršeno na vama, to je zato što vas ta osoba nije savršeno voljela. Učinite sve da pucate od samopouzdanja. Ne dajte nebitnim ljudima da njihove riječi budu bitne u vašem životu. Onaj kome je stvarno stalo do vas neće vas mijenjati. Voljeće vas bez obzira na raspoloženje u kojem se nalazite. A to je privlačnost. Kada ste nekome prelijepi u svakom izdanju, i sa malo šminke, i sa patikama ili sa štiklama, Svoj izgled ćete najviše poboljšati sa osobom koja će učiniti da se osjećate kao najsretnija žena na svijetu. Zapamtite ovo dobro.